Dobro jutro poštovani gledatelji, javljamo se uživo iz Resničkog gaja, točno na križanju između prvog i drugog Resničkog gaja. Ovdje smo došli zbog toga što su stanovnici ovog područja odlučili stati u prosjed. Na ovom se križanju namjerava uskoro raditi kružni tok, a zbog njega bi se, kažu stanovnici, trebalo izmaknuti raspelo koje ovdje stoji već više od 100 godina i zaštićeno je. Sa mnom je ovdje predsjednica mjesnog odbora Resnički gaj Nevenka Habric, koja će nam zapravo ispričati što se tu točno dogodilo i koja je zapravo situacija. Izvolite, gospođa Nevenka. Kružni tok u Resničkom gaju je započen prije 8 godina, kada je na vlasti bio HDZ. Dolaskom gospodina Draženovića, stranke Bandić-Milan 365, prvo što se iniciralo, započelo je sa projektom kružnog toka u Resničkom gaju. Kružni tok u Resničkom gaju je nepotreban, ništa se s njim neće dobiti. Znači, što se tiče prometa, promet će se možda malo ubrzati, ali će se započeti u Čulincu i dalje na aveniji Dubravi. Ono što je potrebno Resničkom gaju, to je nadvožnjak preko željezničke pruge Resnik. Recite mi što se dogodilo ovdje jutros, znači navodno ste blokirali promet kako bi se obustavili radovi, jutros su došli radnici, pretpostavljamo iz Zagrebačke cesta, početi radove? Tako je, zaustavili smo radove upravo iz razloga što nemaju potrebnu dokumentaciju, nitko nije razgovarao sa crkvom, znači raspelo je 10 kvadrata vlasništvo župe Resnik, svećenik je isto došao na prosvjed. Dobro, mislim, koliko smo doznali, znači prema projektu ovaj raspelo se ne bi trebalo zapravo posve maknuti, nego izmjestiti za neke 10-15 metara, ali koliko sam shvatila, to ovo pa sve jedno vam nije za vas prihvatljivo. Da, ja sam bila vijećnik u mjesnom odboru. Kad se radila tehnička dokumentacija, dobili smo na uvid prijedlog tehničke dokumentacije. Raspelo bi trebalo biti ispred štengi pekare. U redu. To je definitivno neprihvatljivo. U redu. Evo, hvala vam puno, gospođa Nevenka. Kao što možete vidjeti, gledatelji, već su se okupili ovdje stanovnici. Ovdje stoje od jutra, negdje od 6-7 ujutro, oni su zapravo bili ti koji su blokirali promet da ne bi se došlo, da se ne bi nastavili radovi. A sa mnom je također novo izabrani vijećnik iz gradske četvrti Donja Dubrava, Anton Bošnjaković, koji je također došao podržati te radove. Što vi imate za reći? Ništa, evo jučer su me nazvali tu građani iz Retničkog gaja, rekli su da danas počinju radovi, da se križ uklanja i naravno odmah sam reagirao i došao vidjeti, prolazim cijeli svoj život koji svi ovi ljudi križu tu od 1906. prolazim tu, svi volimo taj križ, svima nam je dragi i prema tome nema jednostavno nikakvog smisla da se to sad miče, kružni tok tu već postoji i će raditi novi kružni tok, koja je svrha. Ljudi tu kažu ovdje nema nekih prevelikih zastoja, nije baš da je ono prozračno, ali nije ni da su baš sad čepovi, tako da nema nekog, po meni, nekog velikog razloga da se sad tu ide bilo šta brljat. Donja Dubrava ima 100 problema, znači mogu ih navest odmah sada, mogu izbaciti ih 100 i sad da se tu ide raditi nešto što nema nikakvog smisla, to je jednostavno iz šupljeg u prazno, neko će se malo staviti u džep, neka građevinska firma od kojeg kakvog bratića, kumeka, nebitno, i jednostavno ovo sve što se kaže sviranje, da ne kažemo čemu. A može li što napraviti gradska četvrt s obzirom da niste još konstituirani? Gradska četvrt ne može napraviti ništa obzirom da nije iskonstruirana još zbog raznoraznih malograđanskih nebitno, ali sad sve na gradskim uredima koji vode brigu o ovome svemu. Nažalost, nitko se od njih tu nije pojavio. Ja ne znam šta ti ljudi rade, da se tu rade projekti koji koštaju ne znam koliko tisuća kuna, a tu se ne pojavljuje nitko, evo, osim mene koji sam vijećnik i nemam nekakvu pravu moć odlučivanja bilo čega. Evo, ne znam šta bi rekao. Ok, hvala puno gospodin Bošnjaković. Evo, kao što možete vidjeti, ljudi, stanovnici ovog područja su dosta ljuti zbog ove situacije. Pratit ćemo, nastavit ćemo pratiti ovo što se događa i javljati vam dalje. Hvala na gledanju.